nećemo sigurno raditi projekte kakav je ovaj predavnom, a to je projekat kružnog toka kod elektronske, koji je urađen 9. mjeseca, a radovi na kružnom toku su završeni u 6. mjesecu, koji nema ni jedan pečat, niti potpis projektanta, koji nema predmer i predračun radova, pa mi nije jasno kako je taj posao dodeljen nekom izvođaču, a da u projektu nema šta treba da radi i kolike su količine i koje su cene.